Evo. Vukovar je moj izbor i u dobru i u zlu. To su riječi pokojnog Kosovca, Francuza, Jean-Michela Nicoliera u vukovarskoj bolnici, u bolničkom mantilu kao ranjenik. Ta njegova poruka je poruka svih hrvatskih branitelja koji su se borili za ovaj grad. Da su je imali prigode reći prije svoje smrti. Vjerujte mi, te njegove riječi, to je simbol. To je simbol. I zato je ova kolona posvećena svim ljudima, svim braniteljima, svim 2717 ljudi koji su poginuli za ovaj grad. Ta rečenica koju on izrekao u kamere par sati prije svoje smrti je simbol Vukovara. I tako će biti. Neće nam određivati ni Tomo Medved koji manipulira sa gospođom majkom Lilian, koju je doveo isti taj Tomo Medved u stožer HDZ-a za prošle izbore. Pogledajte snimku, ja je imam. Tko manipulira sa obitelji Jean-Michela Nicoliera? Ja ću vam reći. HDZ, Andrej Plenković i Tomo Medved. Ne Ivan Penava, niti grad Vukovar, niti udruge koje su u savjetu za branitelje grada Vukovara. Oni manipuliraju. On misli da može kupiti sve. Tomo Medved je pokupovao od udruga pojedinih, od udruge Gojka Šuška, Hvidre i ostali. I pokušao je pokupovati pojedince, evo, po majku Jean-Michela. To je njihov modus operandi. Kupi, prevari, slaži, ucijeni, izmanipuliraj. Tako oni funkcioniraju. Neće im to proći u Vukovaru. Neće im to proći. Znači, mislite da ovo danas u Jutarnjem listu nisu riječi majke Jean-Michela? Ja ću vam sad reći koje su riječi njegove majke prije dva sata Damiru Markušu, mome prijatelju koji se borio zajedno ovdje sa mnom u Vukovaru. Da će hodati sa njim u koloni sjećanja. To vam sve govori. To vam sve govori. A te manipulacije Tome Medveda, gdje ja znam da je on juče kontaktirao obitelj brata od Jean-Michela, koji je došao na sprovod juče u Vukovar, u Zagreb na sprovod preminulom Bad Blue Boysu. I onda ga je brže bolje zalovio i pokušao izmanipulirati. Tomo Medved manipulira ljudima. Sama kolona, novinari dragi, pratit ćete kolonu koji svake godine, sama kolona, sami ljudi svojim dolaskom će vam pokazati tko je u pravu. Manipulacije HDZ-a, Andreja Plenkovića, Tome Medveda ili ljudi, običnih ljudi. Tomo, oprosti, ali ne možeš kupiti hrvatski narod, ne možeš kupiti obične ljude koji prepoznaju žrtvu Vukovara. Tomo Medved, na čelu si resora 7 godina, što nisi pronašao tijelo Jean-Michela Nicoliera da ga njegova mama može sahraniti i da mu može doći u palicu svijeću sad za Sisvete za koji dan. To je tvoj posao. Nije tvoj posao da ne manipuliraš udrugama, pojedincima, ranjenim majkama, da ne manipuliraš s njima. Ovaj plakat je izrađen kao simbol, kao što je Blago Zadro simbol Trpinske ceste, kako je pokojni Šoljić simbol mitnice, kako je simbola više ih imamo od Kačića i svih ostalih heroja sajmišta, tako je simbol HOS-a Jean-Michel Nicolier. Ali to nije posvećena kolona samo njemu, nego svih 58 Kosovaca koji su se borili u Vukovaru i jedan dio u Bogdanovcu. Ne vidimo u čemu je problem. U čemu je problem. Sljedeća kolona na godinu može biti posvećena hrvatskoj policiji koje su došli Varaždincima, Čakovčanima koji su došli boriti. I nek bude, evo, sljedeće godine posvećena hrvatskoj policiji. Čemu je problem? Prošle godine je bila posvećena djeci koja su bila za vrijeme rata ovdje, ja sam ih gledao svojim očima, gdje im je dnevno padalo 3000 granata na glavu. Zašto onda nije veliki Tomo Medved rekao, pa zašto ste dali toj djeci kolonu? Što ima protiv Kosovaca? Gdje su se borili na sajmištu? Ja znam gdje su se borili, dolazili smo 2-3 puta tamo na ispomoći. Znam da su dečki se bili jedni od najboljih boraca. Ko ima protiv toga? Šta? Ako imate pitanje, slobodno pitanje. Andrej Plenković je jučer iz Brisela poručio u jednoj od svojih zadnjih rečenica na ovu temu da ipak država sve plaća. Smatrate li to nekim upozorenjem, porukom? Točno, dobro je to rekao. Država sve plaća. Ne, gospodine Plenkoviću, hrvatski narod sve plaća. Plaća vaše lopovluke, vaše krađe, vaše sve. A skrivate se iza gospođe
gospođo od pokojnog Nicoliera, skrivate se od nje i posipate takve poruke. Poruka mu je, nemoj platiti ništa, ljudi će doći u Vukovar u koloni, nikom ništa nisi platio. Platio si svojim ministrima, sebi i ostalima koji dolaze, dužnosnicima, platio si njima dnevnice. Uzmu dnevnicu što dođe 18.11. u Vukovaru. Jel uzme ona sirotinja koja dođe iz bilo kojega dijela Hrvatske u kolonu sjećanja, jel njemu plati se dnevnica? Ne, dođe u svom trošku, hrvatski pošteni narod dođe u svom trošku. Ova elita o kojem vi pričate i o kojem priča Andrej Plenković, oni dobiju dnevnicu što dođe u Vukovar. Tu je razlika. I to Andrej Plenković ne vidi. Hvala lijepo.